Dragi prvašići, dobro vam jutro i dobrodošli na novi nastavni sat škole na trećem. Petak je, dakle, kraj radnog tjedna, no učiteljica Sara mi je rekla da vas danas očekuje dosta posla, ali i zanimljivi nastavni sat, pa da čujemo učiteljice Sara što našu djecu očekuje danas. Dobro jutro, Luka. Našu djecu danas očekuje jedno jako zanimljivo iznenađenje prije vikenda. Mislim da ne postoji ništa slađe od uživanja u zasluženom odmoru. Ovaj tjedan smo bili jako vrijedni, jako marljivi, puno toga smo naučili, puno zadataka smo riješili i mislim da smo zaslužili odmoriti u vikendu koji nam dolazi. Zato ćemo odmah započeti s nastavom. Sigurna sam da svi s nestrpljenjem čekate iznenađenje. Za početak ćemo naravno, kao i uvijek, pogledati radove koje ste nam slali. Evo, prvi rad šalje nam Leona, ispričavam se. Leona šalje plesnu haljinu žutog maslačka, odnosno rad koji je inspiriran tom lektirom. Vidimo da naši učenici jako vrijedno i marljivo čitaju lektire koje im njihove učiteljice zadaju. Nija nam je poslala svoj proljetni rad na kojem je navela obilježja proljeća i jako lijepo ga je ilustrirala. Odlično. Ovdje vidimo portret mame za Majčin dan. Znamo da je nedavno bio i Majčin dan. Evo, pozdrave nam šalje Sara. A ovdje je jedan zanimljiv uradak Filipa iz Zagreba koji nam je napravio svemoćnog robota. Evo, pozdravljam učiteljice na televiziji i svoje učiteljice Lidiju i Mihaelu. Odlično. Ovo je također jedan zanimljivi rad. Tema je malo neobična, ali jako mi je drago da je Ivana odlučila naslikati nešto na ovu temu. Ivana je ovaj rad posvetila svom gradu Splitu, jako dobro. A vidimo i nekakve mačke koje su vrlo zanimljivo ispale. Šalje nam ih Klara iz Beletinca. A ovdje vidimo malo i ovaj umjetnički dio naših učenika. Pozdrav od Care, evo jedna prekrasna balska haljina, također i Kristina iz Osijeka, evo napravila je svoju viziju haljine, ali i odjela. Odlično. I još jedan jako poseban rad koji ima jako duboku pouku. Kaže, ako nestane pčela, nestaće plodova, biljaka, životinja, a i ljudi. Čuvajmo svoj prirodni okoliš. Ovaj rad poslala nam je Marta iz Slavonskog Broda. Jako dobro. Da, evo, dragi naši učenici, prvašići, znate gdje šaljete svoje radove. Naravno, neke od njih ćemo objaviti ovdje na našem programu. Evo još jednom te adrese: skolazazivot.hr, _fotografije, _. Evo, učiteljice, lagano zagrijavanje, a znamo što sad sjedi. Pravo zagrijavanje, sjedi nam tjelesna i zdravstvena kultura. Bog djeco, ja sam Dario i danas ću biti vaš učitelj tjelesne i zdravstvene kulture. Kao što vidite, ja imam jednu tenisku lopticu i iz tog razloga danas je naša gošća, naša proslavljena hrvatska tenisačica, jedna od najboljih svjetskih tenisačica, Ana Konjuh. Ana, bok svima. Hvala što si tu. Sa zadovoljstvom. Mi ćemo pokazati neke zanimljive sadržaje koje možemo raditi sa teniskom lopticom, s obzirom da se radi o tenisu. Međutim, ako nemate pri ruci neku tenisku ili neku drugu malu lopticu, uzmite neko voće, neku naranču ili neku jabuku. Jer prvi zadatak koji ćemo raditi je da ćemo uzeti našu lopticu ili nešto slično, stavit ćemo je ispod brade, pokušat ćemo je zadržati tako da lopta ne ispada i iz te pozicije napravit ćemo 5 čučnjeva. Pa ako smo spremni, krenimo. Svaki put kad čučnemo, opružimo ruke ispred sebe, snažno bradom potiskujemo loptu prema prsima i ne dozvoljavamo da ispadne. Još jednom i vratimo se natrag. Jako dobro. Malo olabavimo naš vrat. Ponovno stavljamo lopticu ili nešto slično ispod brade. Radimo neizmjeničnih 3 iskoraka desnom, 3 iskoraka lijevom nogom. Ruke su na kukovima, pa krenimo. Iskorak prema naprijed. Zadržimo ravnotežu. Spustimo koljeno potpuno do tla. Dodirnemo. Vratimo natrag. Još jedan ciklus. Iskoračim i vratim natrag. Jako dobro. Sljedeći zadatak iz malo šireg stava, tako da su naša stopala malo šire od naših kukova.
ponovno postavim lopticu ispod brade i zadatak je vrlo jednostavan. Samo pustim lopticu da padne. Primim je, ponovim to 3 puta. Još jednom, pustim i primim. Sljedeći zadatak bit će zadatak da spustim lopticu, ali više ne dozvoljavam da loptica dodirne tlo, već je prilikom doskoka hvatam objema rukama. Pa ajmo pokušati. Stavimo loptu ispod brade, pustimo i pokušamo uhvatiti, ako je to moguće. Ajmo ponoviti još jedan put i uhvatimo. Još jednom uhvatimo. Slobodno prilikom hvatanja lopte se spustimo u blagi polučučan. Još jednom i uhvatimo. Pa ajmo to pokušati na jedan sličan način gdje hvatamo loptu samo jednom rukom. Znači, široki stav, loptica je ispod brade, pustim i pokušam uhvatiti i jednom rukom. 3 puta tom istom rukom pokušati da loptica ne padne na tlo, pa zamijeniti i hvatati suprotnom rukom. Pustimo, uhvatimo i još jednom spustim i uhvatim. Jako dobro. Spremni smo za sljedeći zadatak. Bacam loptu nekoliko metara u vis i pokušam uhvatiti loptu prije nego što padne na tlo objema rukama. Izbacim, uhvatim. Izbacim, uhvatim. Prilikom hvatanja slobodno se spustite u blagi počučanj i uhvatite. Bacam objema rukama, sad hvatam samo jednom rukom. Izbacimo gore i uhvatimo. Izbacimo i uhvatimo. Još jednom, izbacimo objema rukama i uhvatim. Suprotnom rukom, obje ruke gore i hvatam suprotnom rukom. Još 2 puta i još jednom. Odlično. Posljednja 2 zadatka bit će da izbacim jednom rukom visoko gore i da je primim tom istom rukom. Pa ajmo napraviti 3 puta. Visoko gore, hvatam. Visoko gore, hvatam. Visoko, hvatam. Prebacimo loptu u suprotnu ruku, izbacim prema gore i pokušam uhvatiti bez da padne na tlo. I još jednom dolje i ponovi. Još jednom. Super! Nadam se da ste uživali vježbajući sa Anom Konjuh, sa malom teniskom lopticom ili nečim sličnim. Mi nastavljamo vježbanje, vidimo se uskoro. Ana, hvala ti puno što si bila s nama. Uživajte i budite aktivni. Hvala puno! Dragi učenici, već sam vam spomenula da u današnjoj emisiji imamo posebnu gošću. S nama je danas violinistica gospođa Dunja Delač. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Možete li nam za početak reći gdje vi svirate violinu? Ja sviram violinu u jednom velikom orkestru i taj orkestar se zove Simfonijski orkestar Hrvatske radiotelevizije. Odlično. A bilo bi nam jako drago kada biste nam mogli opisati violinu. Vidim da ste nam ju i donijeli. Od kojih se dijelova ona sastoji? Pa violina, ja bih rekla da ona malo podsjeća po građi na čovjeka. Pa zato ima tijelo, ima jedan vrat na kojem je hvataljka. Po hvataljci se hvataju tonovi. Ima glavu, ta glava sliči na puža, ako vidite. I ima 4 uha. A ta 4 uha nam se zovu sečivije još i ona nam služe za ugađanje žica. Kak imamo tu puža, tak imamo i tu jednog konjića. A on se zove zato što na svojim leđima drži ove sve žice koje su napete i on mora biti jak da drži sve ove žice. Zanimljivo. Da. Kakve zvukove proizvodi violina? Kakve ona tonove proizvodi? Pa violina, pošto ja sviram u orkestru, ona je zadužena za visoke tonove. Za visoke tonove. Biste li nam mogli možda nešto odsvirati? Da, kako ne. Evo. Jako zanimljivo. Dakle, violina proizvodi visoke tonove. Dobro. Ali ja sam sad svirala pizzicato. Možda ste primijetili da nisam svirala s gudalom, nego s prstima. Tako se isto može svirati na violini. To se zove pizzicato. Dobro, odlično. Ja sam čula da ste nam pripremili jednu skladbu. Jesam. Pa evo, naši učenici jedva čekaju da nam ju odsvirate.
Ja ću svirati Gdje je onaj cvjetak žuti, a djeca ako znaju mogu doma i zapjevati sa mnom. Ja sam sigurna da će neki učenici prepoznati ovu skladbu, pa evo, možete početi. Predivno. Dragi učenici, ovu skladbu skladao je Giovanni Battista Pergolesi. Kako je već naša violinistica rekla, skladba se zove Gdje je onaj cvjetak žuti. Kako ste se osjećali dok ste slušali ovu skladbu? Kakvog je ona ugođaja? Je li ona vesela, tužna? Što mislite? Sigurna sam da ćete se složiti da je ugođaj u ovoj skladbi tužan. A tempo? Je li skladba brza, polagana, umjerena, spora? Kakva je bila? Jeste li prepoznali? Kakav je tempo u ovoj skladbi? Tempo je umjeren. Tempo je umjeren. Zaključili smo da violina proizvodi visoke tonove. A što je s ostalim gudačkim instrumentima? Pa violina je samo jedan član gudače obitelji. I drugi članovi su viola. Ona je malo veća od violine. Još jedan član je violončelo. On se svira, ima nogicu, stavi se na pod, svira se između nogu. I najveći instrument je kontrabas i on najdublje tonove proizvodi. Ali mi svi sviramo s gudalom i zato se mi zovemo gudači instrumenti. Jer gudimo s gudalom. Odlično. Naši učenici su već i učili o tome, tako da sam sigurna da se neki već sjećaju svega što nam je naša violinistica sada i rekla. A sigurna sam da će naše učenike zanimati kada ste se vi počeli baviti glazbom, zašto ste odabrali baš violinu? Pa ja sam slučajno odabrala violinu. Kad sam bila mala, onda sam jako voljela pjevati i onda su me mama i tata odveli u muzičku školu. I tak sam ja krenula u muzičku, tak i vi svi možete krenuti u muzičku školu. Išla sam u osnovnu i počela sam svirati violinu sa 8 godina. I išla sam 6 godina u osnovnu školu, 4 godine u srednju školu i onda sam išla još na akademiju tu u Zagrebu. I kad sam to završila, onda sam se zaposlila. Zanimljivo, zanimljivo. A možete li nam možda kojim slučajem sada odsvirati neku malo bržu skladbu? Mogu, da. Čuli smo jednu skladbu umjerenog tempa, a sada bismo voljeli čuti nešto brže. Veselo. Ja ću vam sada odsvirati malu noćnu muziku od Mozarta. Može.
Vjerujem da su naši učenici uživali. Kao što smo već čuli, ovo je skladba koju je skladao Wolfgang Amadeus Mozart, a zove se Mala noćna muzika. Kakvog je ugođaja ova skladba? Vesela, tužna, sjetna, opuštajuća, kakva je? Ugođaj u ovoj skladbi je veseo. A tempo? Je li ona spora, umjerena, brza? Kakva je? Kakav je tempo u ovoj skladbi? Tempo je brz, tempo je brz. Recite mi, gdje nastaju violine? Gdje se one proizvode? Na koji način nastaju? Pa, možda naši učenici znaju priču o Pinokiju i o majstoru Geppettu. Tako i mi imamo našeg majstora koji iz komada drveta, kao što je Geppetto napravio Pinokija, tako i naš majstor uzme komad drveta i onda iz njega napravi violinu. I kao što je vila došla Pinokiju i onda mu udahnula život, tako mi iz ovog komada drveta, mi muzičari njemu damo život, da udahnemo mu njegovu dušu. Zanimljivo. Da. Čuli smo dvije skladbe. Gdje je onaj cvijetak žuti i Mala noćna muzika. Jeste li nam možda pripremili još nešto? Pa jesam, naravno da jesam. Evo, voljeli bismo čuti. Sad ću vam odsvirati jedan stavak iz Vivaldijeve Zime. Može. Draga djeco, kakav je ugođaj ove skladbe? Kako ste se osjećali dok ste ju slušali? Možemo li reći da je ugođaj opuštajući, sjetan? Slažete li se sa mnom? A kakav je tempo? Kakva je brzina izvođenja? Spor. Dakle, tempo u ovoj skladbi je spor. Ja bih vas još htjela pitati kada su ljudi počeli svirati. Ja sam sigurna da je to bilo jako, jako davno. Čula sam čak da su ljudi znali svirati čak i prije nego što su znali pisati, da su se koristili svojim tijelom kao instrumentom, da su pljeskali, udarali Pa da, prvo su nogama. pjevali. Prvi instrument je ljudski glas. A onda naravno da su koristili sve što im je bilo oko njih. Pa su tako prve nastale udaraljke. A onda su malo po malo, kako je čovjek napredao, tako su radili nekakve složenije instrumente. I tako kroz povijest mi pratimo razvoj instrumenta, a uz instrumente pratimo i razvoj glazbe. I tako recimo i na dvorovima u 18. 19. stoljeću, kada su bili kraljevi, kada su bili veliki balovi, isto su imali ljudi muziku, instrumente, imali su dvorske muzičare koji su svirali, koji su zabavljali tamo te ljude. I tako su onda imali plesove. I onda su kompozitori morali njima skladati plesove, jer njima morali su nešto svirati. I tako su onda žene, bilo onak lijepo uređene, muškarci s perikama namazani, žene onim velikim krinolinama i oni su plesali plesove. I tako ću ja vama sad, ako želite, ako dopustite, ja ću vam odsvirati jedan ples koji se zove menuet. Naravno, jedva čekamo. Da, a djeca isto tako mogu doma i zaplesati ako žele.
Svaka čast. Ovu skladbu skladao je Luigi Boccherini, a zove se Menuet. Kakav ugođaj vlada u ovoj skladbi? Kakvog je ona ugođaja? Što bismo mogli reći? Slažete li se da je ugođaj veseo? Da nekako poziva na ples? Vjerujem da se slažete, a nadam se da ste i zaplesali. A kakvog je tempa? Kakva je brzina izvođenja? Je li spora, brza, umjerena, polagana? Kakav je tempo? Tempo je umjeren. Dragi učenici, nadam se da ste uživali u današnjem satu glazbene kulture. Vama puno hvala što ste došli i što ste donijeli glazbu i violinu u našu školu na Trećem. Hvala vama. A nakon uživanja u glazbi uživat ćemo malo i u sportu. Pripremite se za vježbu. Bog djeco, ja sam Dario, s nama je i dalje Ana. Mi ćemo završiti sa blokom vježbanja u okviru jednog prekrasnog sporta koji se zove tenis. A kao što smo rekli već nekoliko puta, nakon svake aktivnosti jako je bitno da se dobro istegnemo. Pa ćemo mi pokazati nekoliko vježbi istezanja koje inače provodimo u tenisu sa improviziranim reketom, a to je jedna kuhača. Vi možete to raditi sa bilo kojim predmetom koji je nalik ovoj kuhači. Napravit ćemo nekoliko zadataka, pa ajmo krenuti sa prvim zadatkom. Naš reket ćemo podignuti prema gore. Iz te pozicije otići ćemo u jednu stranu, tako da je reket između dlanova, da osjetimo istezanje ove bočne strane trupa i u ovoj poziciji zadržat ćemo nekoliko sekundi. Pokušajte ne gubiti ovaj dobar ravnotežni položaj, jer iz te pozicije krećemo u ovu suprotnu stranu, držeći reket objema rukama iznad glave i zadržimo ovu poziciju prema suprotnoj strani. Dišite normalno, leđa su ravno, još nekoliko sekundi i vratimo se ponovno sa reketom ispred tijela. Ok, ako smo spremni, iz ove pozicije pokušat ćemo istegnuti malo mišiće koji su bili aktivirani za vrijeme vježbanja na način da će reket biti ispred našeg tijela, ali iz te pozicije, držeći se za reket, potiskujemo naša ramena prema natrag. Pokušajte što snažnije pogurnuti ramena prema natrag, pa opustimo. Ponovit ćemo još 2 puta. Potisnimo ramena unatrag. Osjetimo istezanje ove prednje strane trupa. Ponovno opustimo i vratimo 3. put ramena prema ovoj stražnjoj poziciji. Jako dobro. Naš reket ćemo zadržati u jednoj ruci. Ruka u kojoj nemamo reket bit će blago pogrčena i nalazi se blizu našeg kuka. Ruka sa reketom je opružena, dakle reket gleda prema stropu i pokušamo iz te pozicije ponovno otići u stranu na način da sad reketom pokazujem ovu bočnu stranu naše sobe za vježbanje. Vratim se u početnu poziciju, promijenim ruku s kojom držim reket, ponovno zadržim ruke na kukovima, odnosno jednu ruku na kuku i ponovno sad suprotnom rukom pokazujem ponovno ovaj suprotni zid sobe za vježbanje. Dlanovima zadržimo reket tako da sredinom dlana potisnemo ove 2 bočne strane reketa. Snažno i visoko podignemo reket iznad glave i sad bez žurbe spuštamo tijelo prema dolje na način da reket sad ide blizu tla. Vraćam se ponovno gore i spuštam se ponovno u tu poziciju. Prilikom spuštanja izdahnem, prilikom podizanja udahnem. Pa ponovimo to još nekoliko puta. Izdah i ponovno se spustimo, podignemo gore, napravimo još jednom spuštanje, podizanje. Jako dobro. I još jedan zadatak koji će nam poslužiti
da istegnemo malo mišiće koji su bili također aktivni za vrijeme vježbanja. Ponovno ista pozicija hvata reketa sa ovim bočnim stranama, sa bočnih strana, dakle sredinom dlana. Radim iskorak prema naprijed, ruke snažno i visoko podignem naprijed. Iz te pozicije potiskujem kukove prema naprijed. Zadržim tu uspravnu poziciju bez gubljenja ravnoteže. Vratimo se natrag. Spustimo se. Ruka je opružena obje i guramo kukovima prema naprijed. Vratimo se natrag i ovime smo završili s ovim setom vježbi koje koristimo u tenisu da bi stegnuli one skupine mišića koji su bile aktivni za vrijeme vježbanja. Hvala Ana što je bila s nama, hvala ti što si vježbala sa našim školarcima. Nadam se da ste uživali, nadam se Ana da si i ti uživala. Mi vas lijepo pozdravljamo. Budite aktivni. Nemojte zaboraviti biti aktivni. Vježbanje je zdravo, vježbanje vam podiže raspoloženje, bolje se osjećate, bolje spavate. Dakle, vježbajte, vježbajte i vježbajte. Ana, hvala još jednom. Hvala vama, uživajte. Bog! U zadnje vrijeme smo jako puno govorili o prometu. Naučili smo da postoji vodeni, kopneni, zračni promet. Osim toga, glumili smo pješake, bicikliste, vozače, upoznali smo neka prometna pravila. Danas nastavljamo govoriti o prometu, no prije toga pogledajte ovu sliku. Što ona prikazuje? Vlak. Tako je, prikazuje vlak. Pripada li on kopnenom, zračnom ili vodenom prometu? Kopnenom, naravno kopnenom prometu. Vlak se kreće po pruzi, a rekli smo da pruge i ceste ubrajamo u kopneni promet. Što ovaj vlak ima? Ima lokomotivu i ima vagone. Koliko vagona ima ovaj vlak? 3 vagona. Znate li tko upravlja vlakom? Vozač, dobro, vozač. Dakle, vozač se nalazi u lokomotivi. Vozača vlaka nazivamo strojovođa. Dakle, strojovođa upravlja vlakom. Malo pogledajte još ovu sliku pa mi recite, vidimo li u ovom vlaku putnike? Ne vidimo. Što vidimo? Vidimo nekakve stvari, nekakvu robu. Rekli smo da neka prijevozna sredstva prevoze samo ljude, a da postoji prijevozna sredstva koja prevoze samo stvari ili samo robu. Prijevozna sredstva koja prevoze samo ljude nazivaju se putnička vozila, a oni koji prevoze samo robu ili stvari nazivaju se teretna vozila. Pa recite mi, je li ovaj vlak teretno vozilo ili putničko vozilo? Teretno vozilo, tako je, prevozi stvari, prevozi robu. Pogledajmo 3. vagon. Što to prevozi ovaj vlak u 3. vagonu? Nekakve stvari. Kada pogledamo u 3. vagon, prepoznajemo li možda nekakve geometrijske likove? Prepoznajete li? Koji geometrijski lik ste prepoznali? Pravokutnik, tako je. Ovdje prepoznajemo pravokutnike. Vidimo li na ovoj slici možda još neke geometrijske likove osim pravokutnika? Pogledajmo kotače. Kotači su u obliku kojeg geometrijskog lika? Kruga, tako je, kruga. Da vidimo što je s ostalim vagonima. 1. vagon. Kakvog je oblika ovaj vagon? On je u obliku pravokutnika, a drugi vagon, što mislite? Čini mi se da je 2. vagon u obliku kvadrata. A 3. vagon, rekli smo da su stvari u obliku pravokutnika, a sam vagon je u obliku isto pravokutnika, tako je. Pogledajmo sada lokomotivu. Koje geometrijske likove prepoznajemo gledajući lokomotivu? Kotači su u obliku
kruga. Vidimo ovdje nekakav pravokutnik na dimnjaku. Ovdje vidimo jedan geometrijski lik koji se zove elipsa. Za njega još niste čuli, ali učit ćete malo u višim razredima i o tome. A ovaj lik, kada bi taj lik bio malo produžen i kada bi išao ovako u špic, to bi bio trokut, ali ovako ga ipak ne možemo nazvati trokutom. Sada ću izdvojiti sve likove koje sam spomenula, a vi ćete mi pomoći imenovati ih. Kako se zove ovaj geometrijski lik? Trokut, tako je, ovo je trokut. A ovaj? Pravokutnik, odlično. Ovo je krug. I još jedan geometrijski lik, nama dobro poznat. Kvadrat, tako je, kvadrat. Trokut, pravokutnik, krug, kvadrat. Kvadrat, trokut, pravokutnik, krug. Uočavate li možda da su ovi geometrijski likovi složeni određenim redoslijedom? Jeste li primijetili to? Trokut, pravokutni krug, kvadrat, kvadrat. Trokut, pravokutni krug. Što mislite? Koji geometrijski lik dolazi nakon kruga? Niz ćemo nastaviti kojim geometrijskim likom? Kvadratom, tako je. Trokut, pravokutni krug, kvadrat, kvadrat. Trokut, pravokutni krug, kvadrat, kvadrat. Dakle, ovo je niz. Ovaj geometrijski lik naziva se trokut. A ovaj? Kako se naziva ovaj drugi geometrijski lik? Isto trokut. Jesu li ova dva trokuta jednaka? Što mislite? Jesu, jednaki su. Koji je ovo geometrijski lik? Trokut. Je li on jednak kao i prva dva trokuta? Je. A ovaj? Isto tako. I još jedan trokut. Dakle, ovi geometrijski likovi su jednaki. Samo su postavljeni u malo drugačiji položaj. To nas nekad može zbuniti. Jeste li ikad vidjeli prometni znak u obliku trokuta? Postoje li takvi prometni znakovi? Postoje. Naravno, mnogo ih je, a ja ću vam evo pokazati jedan od njih. Koji je ovo geometrijski lik? To je krug, tako je. Što mislite, postoje li prometni znakovi u obliku kruga? Ima li takvih prometnih znakova? Ima, naravno, ima ih jako puno. Evo, ovo su neki od njih. Evo još jednog geometrijskog lika. Nazivamo ga pravokutnik. Ja ću sada opet složiti jedan niz, a vi pažljivo pratite pa ćete mi reći kojim geometrijskim likom ćemo nastaviti taj niz. Pažljivo gledajte. Što mislite? Koji geometrijski lik je u pitanju? Možemo si malo pomoći i bojom. Pogledajmo, imamo žutu, zelenu, plavu. Žutu, zelenu. Koja boja slijedi? Plava, tako je. A koji geometrijski lik je prikazan plavom bojom? Evo ga ovdje. Kvadrat, tako je. Kvadratom ćemo nastaviti ovaj niz. Evo sad jednog jako zanimljivog zadatka. Ali nije ni malo jednostavan, zato pažljivo slušajte i gledajte. Ponovit ćemo prvo što je to stupac. Jučer smo spomenuli, a učili ste još prije, da je stupac ovo. Je li ovo stupac? Je. A ovo? Isto tako. I to je stupac. Znači vidimo koliko stupaca? 3, 4. 4 stupca. A što je redak? Prisjetimo se malo. Ovo je jedan redak. Ovo je drugi. Ovo je treći. I ovo je četvrti. Ova, nazovimo ju tako, tablica, ima 4 retka i 4 stupca. Osim toga, ova tablica je podijeljena na 4 dijela. Vidite li ove debele crte koje tablicu dijele na 4 dijela? Prvi dio, drugi dio, treći i četvrti. U ovoj tablici
imamo kvadrate. Vidite, ona je sačinjena od kvadrata jednake veličine. U te kvadrate moramo smjestiti geometrijske likove. Sada ću vam objasniti na koji način. Pažljivo slušajte. U svakom retku tablice se geometrijski lik određene vrste smije pojaviti samo jednom. Na primjer, ovo je prvi redak tablice. Pravokutnik se već pojavio u tom retku, to znači da taj pravokutnik ne smijemo staviti ni tu, ni tu, ni tu. Dakle, u svakom retku samo jednom se pojavljuje lik određene vrste. Isto vrijedi i za stupac. Pogledajmo prvi stupac. Vidite li da su u prvom stupcu svi geometrijski likovi različiti? Tako mora biti i u preostala 3 stupca. Dakle, geometrijski likovi moraju biti različiti i svaki se smije pojaviti točno jednom. Osim toga, moramo paziti da se geometrijski lik ponovi samo jednom u svom polju. Nazovimo ovo poljem. Prvo polje, drugo polje, treće polje, četvrto polje. Dakle, ovdje se geometrijski lik smije pojaviti samo jednom. Hoćemo li pokušati ispuniti ovu tablicu? Pokušajmo. Pogledajmo prvo polje. Rekli smo da je ovo jedno polje. U tom polju nam se već pojavio pravokutnik i trokut. Vidite li? Imamo pravokutnik i trokut. To znači da pravokutnik i trokut ne smijemo ovdje prikazati, jer ih već ovdje imamo. Koji geometrijski likovi se još nisu pojavili u ovom polju? Koji su to geometrijski likovi? Dakle, imamo pravokutnik i imamo trokut. A nedostaju nam krug i kvadrat. Tako je, ovdje ćemo staviti krug i kvadrat. Što mislite, je li važno kojim ćemo ih redoslijedom staviti? Možemo li staviti ovako, krug, kvadrat? Ili ćemo staviti kvadrat, krug? Je li to važno? Pa za sad još nije, jer smo tek krenuli ispunjavati tablicu, pa ih možemo staviti redoslijedom kojim želimo. Evo, ja ću ovdje staviti kvadrat, a ovdje krug. Evo, ispunili smo prvo polje. Vidimo da u njemu postoje 4 različita geometrijska lika. Nastavljamo ispunjavati drugi stupac. Pogledajmo. U ovom polju su već prikazani kvadrat i krug. U ovom stupcu su već prikazani kvadrat i krug. Koje geometrijske likove možemo smjestiti ovdje? Znači, ne smiju se ponavljati kvadrat, krug, jer već u ovom stupcu postoje kvadrat i krug i u ovom polju već postoje kvadrat i krug. Možemo smjestiti pravokutnik i trokut. Isto tako, za sada još ne moramo brinuti kojim redoslijedom, jer smo tek krenuli ispunjavati tablicu, ali će nam to biti jako važno dok budemo ispunjavali treći stupac. Morat ćemo obratiti pažnju i na redoslijed kojim ćemo postaviti geometrijske likove u nju. Evo, u prvom stupcu imamo 4 različita geometrijska lika. U drugom stupcu imamo 4 različita geometrijska lika. U prvom polju isto tako i u drugom polju isto tako. Za sad smo ispunili sve uvjete koji se od nas traže. Krenut ćemo s trećim stupcem. Pogledat ćemo prvo prvi redak da vidimo. U prvom retku se već jednom pojavio pravokutnik i već jednom se pojavio kvadrat. Koja 2 geometrijska lika se još nisu pojavila u prvom retku? Krug i trokut. Tako je, krug i trokut se još nisu pojavili. Dakle, na ovo mjesto možemo postaviti ili krug ili trokut, svejedno je. Evo, ja ću postaviti trokut. Gledamo sada drugi redak. U drugom retku se pojavio trokut, pojavio se i krug. Osim toga, u trećem stupcu se već pojavio trokut. To znači da ovdje sigurno ne smijemo staviti ni trokut, ni krug. Koji geometrijski lik možemo ovdje smjestiti? To može biti pravokutnik ili kvadrat. Evo, ja ću smjestiti pravokutnik. Gledamo dalje. Dakle, u trećem stupcu već imamo trokut i pravokutnik. U trećem retku već imamo kvadrat i pravokutnik.
koji lik ćemo ovdje smjestiti? Dakle, ne smijemo smjestiti ni trokut, ni pravokutnik, ni kvadrat, jer su se oni već pojavili u stupcu ili retku. Koji nam je geometrijski lik ostao? Krug, tako je. Ovdje ćemo smjestiti krug. A ovdje, dakle, imamo trokut, pravokutnik, krug. Koji geometrijski lik još nemamo? Znamo da u stupcu moraju biti različiti geometrijski likovi. Koji se geometrijski lik nije pojavio? Kvadrat, evo. I uspješno smo ispunili i treći stupac. Ostao nam je još četvrti. Pogledamo prvi red. Koji geometrijski lik se nije pojavio u prvom redu? Imamo pravokutni, kvadrat, trokut. Ovdje ćemo smjestiti krug. Tako je, krug se još nije pojavio. Drugi redak. Trokut, krug, pravokutnik. Koji nedostaje? Nedostaje kvadrat, tako je. Vrlo je jednostavno ispuniti četvrti stupac. Treći redak. Što je u njemu prikazano? Kvadrat, pravokutnik, krug. Nedostaje nam još? Nedostaje nam još trokut. A vidimo da se trokut nije pojavljivao ni u četvrtom stupcu. Znači možemo ga ovdje umetnuti. I ostalo nam je još jedno polje. Još jedan kvadratić u kojem trebamo smjestiti geometrijski lik. Koji geometrijski lik nedostaje u četvrtom stupcu i u četvrtom retku? Nedostaje pravokutnik. Evo. Druga tablica je vrlo slična, samo što su u njoj trokuti. Trokuti različite boje. Drugu tablicu treba popuniti na isti način na koji smo popunjavali i prvu tablicu. Ja bih voljela da vi drugu tablicu pokušate ispuniti kod kuće, pa da nam javite je li vam uspjelo i je li bilo teško. Vjerujem da ćete se zabaviti. A sada ćemo malo vježbati kroz igru. Evo, geometrijski oblici. S lijeve strane nalaze se geometrijski oblici i geometrijski likovi i geometrijska tijela. Mi ove ovdje sličice, odnosno geometrijske likove i tijela, moramo smjestiti pored njihovih naziva. Ja vjerujem da ovo neće biti teško i sigurna sam da svi već to jako dobro znate. Ali ne bi bilo loše ponoviti da utvrdimo znanje. Kako se zove ovaj geometrijski lik ili geometrijsko tijelo? Što je ovo? Je li ovo lik ili tijelo? Tijelo, tako je. Kako se zove ovo geometrijsko tijelo? Kvadar, krug, kocka, pravokutnik, valjak ili trokut? Sjećate li se? Valjak, tako je, zove se valjak. Evo ga. Je li ovo geometrijski lik ili geometrijsko tijelo? Dobro ga pogledajte. Malo čas smo ga spominjali, sigurna sam da ste upamtili. Ovo je geometrijski lik. Kako se naziva taj geometrijski lik? Je li to kvadrat? A malo mu je sličan, ali nije. To je pravokutnik. To je pravokutnik. Dobro. Ovo je trokut. Je li trokut geometrijsko tijelo ili geometrijski lik? Geometrijski lik. Tako je, trokut je geometrijski lik. Gdje nam je trokut? Evo ga. A ovo? Je li to geometrijski lik ili tijelo? Što mislite? To je geometrijsko tijelo, ali gledajući ovo geometrijsko tijelo možemo prepoznati jedan geometrijski lik. Kada ne bi bilo ovih ovdje dijelova, koji geometrijski lik bismo vidjeli? Pravokutnik. Ali ovo nije pravokutnik, nego kako se zove ovo geometrijsko tijelo? Kvadar, krug ili kocka? Kvadar, tako je. Jedna, evo ga. I ostala su nam još dva geometrijska oblika. Sigurna sam da ste odmah prepoznali ovaj prvi. U pitanju je krug. Tako je, u pitanju je krug. Recite mi samo još, je li krug geometrijsko tijelo ili lik? Lik, tako je, geometrijski lik. Evo ga. I
Što je ovo? Geometrijsko tijelo, naravno. Kako nazivamo ovo geometrijsko tijelo? Kocka. Tako je, ovo geometrijsko tijelo naziva se kocka. Kada ne bismo vidjeli ove ovdje dijelove kocke, izgledalo bi kao geometrijski lik koji se naziva kako? Kvadrat. Tako je, kvadrat. Ali u ovom slučaju je to kocka. Evo ga. Smjestili smo posljednje geometrijsko tijelo da vidimo jesmo li dobro smjestili sve likove i tijela. Jesmo, odlično. Imam za vas još jednu igru kojom ćemo malo ponoviti da vidimo što nas u njoj čeka. Evo. Geometrijskim likovima moramo pridružiti nazive. Trokut. Ovdje piše trokut, a gdje ga vidimo? Ovo, ovo ili ovo? Gdje vidimo trokut? Ovo, naravno, nije uopće teško. Sigurna sam da ste trokut odmah prepoznali. A krug? Gdje je krug? Tu je. Evo ga. I ostao nam je još jedan geometrijski lik koji se zove kvadrat. Gdje nam je kvadrat? Evo ga, ovdje je kvadrat. Kako se zove ovaj geometrijski lik? Taj geometrijski lik zove se pravokutnik. A je li kvadrat pravokutnik? Što mislite? Kvadrat je također pravokutnik. On je jedna vrsta pravokutnika. I osim toga, ovdje također vidimo pravokutnik. Ali mu nisu sve stranice jednake duljine i zbog toga se on zove pravokutnik, a ne kvadrat. Evo, nadam se da nije bilo teško i da ste bili uspješni. To bi bilo sve od matematike za ovaj tjedan. Još ćemo malo govoriti o prometu. Pročitat ću vam jednu pjesmu o prometnim znacima. Pažljivo poslušajte. Trokut, krug, kvadrat i pravokutnik pravi su junaci. Oni žive vani na cesti kao prometni znaci. Krugovi naređuju, trokuti upozoravaju, a pravokutnici i kvadrati obavještavaju. Bilo da ste pješaci ili vozači, bez njih se u prometu nećete snaći. Evo, vrlo zanimljiva, ali i poučna pjesma. Malo ćemo prokomentirati ono što smo čuli u njoj. Prometne znakove i prometna pravila trebaju poštovati svi sudionici u prometu. I pješaci, i biciklisti, i vozači. To je ono što ste već sigurno upamtili. Ponovila sam to ovih dana jako puno puta. Sada ćemo upoznati neke prometne znakove. Prometni znakovi koje ćemo vidjeti odnose se uglavnom na pješake i bicikliste, ali neki se odnose i na vozače. Pa evo, upoznat ćemo ih kako bi vam bilo lakše odgovorno se ponašati u prometu, kako biste bili odgovorni sudionici u prometu. Evo, prva dva prometna znaka. Što piše na prvom prometnom znaku? Piše stop. Dakle, kad se nađemo ispred ovog prometnog znaka, to znači da obavezno moramo stati. Da se moramo uvjeriti je li sigurno proći, a tek onda nastaviti svoj put. Pogledajmo drugi prometni znak. Kakvog je on oblika? Koji geometrijski lik prepoznajemo kad gledamo u ovaj prometni znak? Krug, tako je. Kada vidite ovaj prometni znak, znači da se ispred vas nalazi biciklistička staza i staza za pješake. Znamo da se biciklističkom stazom smiju kretati samo biciklisti, a da se stazom za pješake smiju kretati samo pješaci. Evo još dva prometna znaka. Kakvog su oblika? Oni su u obliku kruga, tako je, i jedan i drugi. Prvi prometni znak kaže da se ispred nas nalazi pješačka staza. Smijemo li pješačkom stazom proći na biciklu? Ne smijemo. Ne smijemo jer tako pješake dovodimo u opasnost, ugrožavamo njihovu sigurnost. A drugi prometni znak?
Rekli smo da je u obliku kruga, a što on znači? Zabrana prometa za pješake. Kad vidite ovakav znak, znači da ne smijete dalje pješice i da morate naći neki drugi put do odredišta na koje ste krenuli. Dakle, zabrana prometa za pješake. Pješaci ne smiju dalje. Evo još dva prometna znaka. Kakvog su oblika? U obliku kruga, tako je. Jedan i drugi su u obliku kruga. Prvi prometni znak nam ukazuje da se ispred nas nalazi biciklistička staza. Po biciklističkoj stazi kreću se samo biciklisti. Pješice nećemo na tu stazu jer zbunjujemo bicikliste i ugrožavamo sebe. Može nam se nešto dogoditi. Prometni znak koji se nalazi s desne strane malo nalikuje ovom prvom prometnom znaku, ali po čemu se razlikuju? Po boji, tako je. Na drugom prometnom znaku vidimo crvenu boju, a kada vidimo crvenu boju na prometnim znakovima, to znači da je u pitanju nekakva zabrana i da moramo jako dobro paziti. U pitanju je zabrana prometa za bicikle kada je riječ o ovom znaku. To znači da se nakon tog znaka, na tom području koje se nalazi iza tog znaka, ne smijemo kretati biciklom. I evo još dva prometna znaka. Pogledajmo ovaj prvi. Kakvog je oblika? On je u obliku pravokutnika. A što on znači? Kada vidimo ovaj prometni znak, znači da se negdje u blizini nalazi pješački prijelaz. I posljednji znak nam ukazuje na opasnost na cesti. Kada vidimo ovaj znak, znači da se negdje u blizini nalazi nekakva opasnost. Moramo prvo ispitati situaciju, vidjeti o čemu se radi, a tek onda, ako je sigurno, nastaviti svoj put. Malo ćemo ponavljati o prometnim znakovima kroz jednu zanimljivu igru. Nadam se da ste pažljivo slušali i da neće biti problem prepoznati znakove koje smo sada upoznali. Krenut ćemo od prvog znaka. Što on znači? Dakle, rekli smo da na ovom znaku piše stop. I on znači da se obavezno moramo zaustaviti. To isto vrijedi i za vozače. Dakle, i za vozače, i za bicikliste, i za pješake. Svi moramo stati ispred ovog znaka. Ovaj znak, što on predstavlja? To znači da se iza ovog znaka nalazi što? Pješačka staza, tako je, da se ovdje smiju kretati samo pješaci. Ako smo kojim slučajem biciklom, znači da moramo sići s njega i da ga moramo gurati. Nikako ga ne smijemo voziti po pješačkoj stazi. Ovaj znak, jeste li upamtili? Što znači ovaj znak? Zabranjen promet za bicikle ili biciklistička staza možda? Što znači? Znači da je na području iza toga znaka zabranjen promet za pješake. Za bicikle, ispričavam se, za bicikle. Nacrtan je bicikl. Sljedeći znak, što prikazuje? Tako je, taj znak nam prikazuje da je zabranjen promet za pješake. Znači da se iza ovog znaka ne smiju kretati pješaci i da moramo pronaći nekakav drugi put kojim ćemo doći do mjesta na koje smo krenuli. A ovo, što vidimo na ovom znaku? Ostalo su nam još dva odgovora. Vidimo li na ovom znaku pješački prijelaz ili biciklističku i pješačku stazu? Biciklističku i pješačku stazu, tako je. Dakle, iza ovog znaka se nalazi biciklistička i pješačka staza. I ostao nam je još jedan prometni znak. Rekli smo da kada vidimo ovaj prometni znak, da se pješački prijelaz nalazi negdje u blizini. Evo, posljednji znak je stavljen na svoje mjesto, a sada ćemo provjeriti jesmo li ih uspješno smjestili. Točno, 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 točno. Odlično. Vjerujem da nije bilo teško i da će vam poznavanje ovih znakova pomoći da se odgovorno ponašate u prometu.
Sada ćemo još jednom svi zajedno na glas pročitati pjesmu Prometni znaci. Dobro obratite pažnju na opise prometnih znakova u ovoj pjesmi, jer ćemo nakon pjesme i sami pokušati opisati jedan znak. Jesmo spremni? Čitamo svi zajedno. Prometni znaci. Trokut, krug, kvadrat i pravokutnik pravi su junaci. Oni žive vani na cesti kao prometni znaci. Krugovi naređuju, trokuti upozoravaju, a pravokutnici i kvadrati obavještavaju. Bilo da ste pješaci ili vozači, bez njih se u prometu nećete snaći. Kao što sam već rekla, sada ćemo i mi pokušati opisati jedan znak. Evo, prvo pitanje. Što je ovo? Koji je odgovor na prvo pitanje? Ovo je prometni znak, tako je. Ovo je prometni znak. Kakvog je oblika? Koji geometrijski lik prepoznajemo gledajući ovaj znak? Ovaj znak je u obliku kruga, tako je. Treće pitanje. Koje je boje rub? Pogledajmo rub. Koju boju vidimo? Rub je crvene boje. Četvrto pitanje. Što se nalazi u sredini? Pogledajmo. U sredini se nalazi bicikl. I posljednje pitanje, što znači ovaj znak? Jeste li upamtili? Ovaj znak nas upozorava da je u pitanju nekakva zabrana. Da je na području ispred kojeg se nalazi ovaj znak zabranjeno kretati se biciklom. Stigli smo do kraja još jednog školskog dana, ali i školskog tjedna. Evo nam i Luke. Luka, jesi li pažljivo slušao? Mi smo danas jako puno govorili o prometu, o prometnim znakovima. Jesi li ti sudionik u prometu? Voziš li automobil, bicikl ili radije pješačiš? Naravno da sam slušao, naravno da sam sudionik u prometu. Moramo biti jako oprezni. Da, trenutno vozim automobil, naravno imam i bicikl kao mali. Jasno sam naučio već u ranim fazama voziti bicikl i danas ga također vozim. Dobro, pridržavaš li se prometnih znakova, pravila, imaš li kacigu? Jasno, moramo se pridržavati svih sigurnosnih mjera koje nam pripisuje naša policija i važno je, djeco, paziti kada vozite bicikl, prije svega nositi kacigu i ostalu zaštitnu opremu. I reflektirajući prsluk, da ne zaboravimo, on je jako važan, pogotovo ako vozimo bicikl u večernjim satima. Na taj način nas automobili i druga vozila mogu primijetiti na vrijeme, odnosno vozači automobila i drugih vozila. Ja sam sigurna da su naši učenici sve ovo jako dobro upamtili i sigurna sam da će se uvijek odgovorno ponašati u prometu i paziti. Tako je, učiteljice, a evo, malo po malo stigli smo i do kraja ovog, možemo reći, neobičnog tjedna. Tako je. Neobičnog zato što su se neki od vas vratili u školske klupe, a neki nas još uvijek prate na trećemu. Bez obzira na to, ja bih voljela da nam radove nastave slati i oni koji su se već vratili u školske klupe i naravno i vi koji nas pratite ispred malih ekrana. Jako se veselimo vidjeti vaše radove. Možete nam napisati i nešto o dojmovima. Je li vam nedostajala škola? Kakav je bio povratak? Eto, veselimo se vašim radovima. Tako, evo još jednom podsjetnik gdje nam možete slati te vaše radove i gdje nas možete ponovno pogledati za one koji žele još jednom možda i utvrditi gradivo. Dakle, ova poveznica Škola na trećem 1.hrt.hr, naša YouTube adresa, to jest YouTube kanal Škola na trećem i platforma HRTI. Evo, dragi moji prvašići, ovime smo stigli do kraja ovog nastavnog dana, do kraja ovog radnog tjedna. Pred vama je jedan zasluženi vikend. Eto, lijepo ga povrijedite i doviđenja.